omaklo im se. Sad baš odjednom su se sjetili. Naravno da nije slučajno i naravno da HDZ-ova vlada koristi novac svih građana kako bi vodila kampanju. Pritome mi uopće nije žao što će umirovljenici koji u Hrvatskoj doista teško žive dobiti pomoć. Ono što mi je žao, što će ta pomoć biti jednokratna. Isto kao što je bilo za Novu godinu. I sad ja postavljam pitanje, žive li umirovljenici teško samo oko Uskrsa ili oko Božića, ili imaju problem u spajanju kraja s krajem tijekom cijele godine? Ja mislim da imaju tijekom cijele godine i upravo zato naš prijedlog koji se tiče umirovljenika i mirovina je sveobuhvatan, trajan i neće ovisiti o tome je li na čelu vlade Peđa, Andrej ili bilo ko drugi. I umirovljenici će kontinuirano znati sa kojim sredstvima mogu računati i ta sredstva moraju biti daleko veća nego što su sada. Za vrijeme Plenkovićevog mandata proračun je porastao za 100%, mirovina za 40%. Da je ostala ona razdioba koja je bila 2015. godine, danas bi umirovljenici imali daleko više novca nego što imaju. I to je realnost. A jedno drugo pitanje ću postaviti Andreju Plenkoviću danas i sutra preksutra na debati kad budemo se sučeljavali. Ako je sve tako divno i krasno, ako ljudi u Hrvatskoj doista žive tako dobro kao što on u svojim lažima tvrdi, što im onda uopće treba jednokratna pomoć? Ako je sve super, onda jednokratna pomoć ne treba. E to vam je realnost. Oni sami sebe hvataju u laži. Ali nek se ljudima pomogne, jer dok se to trajno ne riješi, dok SDP-ova vlada to trajno ne riješi, nažalost, morat će se rješavati stvari ovakvim jednokratnim pomoćima. Kad govorimo o trošenju novca, evo što smo rekli što je zadnje, premijer danas u Zadarskoj županiji, prvo po dužnosti premijerskoj, obilazi neke investicije, a onda nakon toga u Benkovac na stranačku obljetnicu organizacije. Je li to možda neko netransparentno trošenje novca građana? Je li to korektno spajati te dvije stvari? Formalno pravno ne. A za ovaj drugi svako će to procijeniti sam za sebe. Međutim, formalno pravno ja ne mogu reći da je kad nije.